Ko je Pero Barbarić Pepi? To je čovjek nevjerovatne unutarnje pokretačke snage, idejni tvorac mnogih vojnih, političkih i gospodarskih projekata. Barbarić je brigadir i ratni zapovjednik podstožerne postrojbe glavnog stožera HVO-a Gavran 2. Čovjek koji je obašao sva ratišta i dobio sve bitke. Njegov karakter će najbolje oslikati sljedeći stih. Gledam Pepija, ne znam što bi o njemu mislio. U isto vrijeme u njemu vidim i pjesnika i ratnika, janje i zvijer. Korača po snijegu, instinktom mačke. I svakog njegova pokreta zrači neka čudna hrabrost i odvažnost. Ali kad govori o svojim prijateljima, onda sliči na poetu. Za svakog od njih nađe pravu riječ, kako reče, Gavranovi jesu poezija. Maraska je doista kraljica višanja i ona je najkvalitetnija višnja bez sumnje. A kako sam došao na ideju da posadim višnju u Marasku, to je baš, mogu reći, i prst Božji. I cilj nam je bio da razvijemo sustav kooperanata. Jer smo vidio da se može od višnje živjeti i mi sada već imamo nekih 20 do 30 hektara kooperanata. Zatim imamo vrhunske likere, sokove, džemove, kompote, sirupe i ovo što vi sad pripremamo, to su matični sokovi. Da je napravo, jesmo 2013. godine, ovo što vidite tamo u medalju, na svjetskoj razini gdje je bilo tisuće izlagača, dobili smo drugo mjesto. I mi sada izvozimo, baš u ovoj godini smo izveli, evo, već jedan kontejner, imamo još dva do kraja godine, izvozimo za Ameriku, Njemačku, Francusku, Hrvatsku. Ko je Pero Barbarić? To je čovjek koji u svim prilikama uvijek bira taj teži put. I sigurno da bi se želi pokriti svoje zlodjela s njegovim autoritetom. Ali da je Pero Barbarić, da nije odgovorio ovako kako je odgovorio, ostao bi u okvirima zadatim djelovanjem. Pokriti bi svoje zlodjela s njegovim autoritetom. Bila bi još jedna odmah, još jedna iluzija. Od toliko. General Krasnović, ja sam molio i strepio, ne toliko za njega, nego za ovo što će značiti da je njegov odgovor. I onaj čas kad je on rekao da, na super i optužnice, i ovoga puta, i ovoga mora, problema i obaveza. Mi smo čekali samo još tu sirovinu koju smo dobili, imali smo već sve sastojke, da proizvedemo ovu istru i da pokrenemo hrvatski narod. Dajte ljudi, krenite, branite svoju djecu. Nemojte mene braniti, nemojte generala, nemojte djecu braniti. Vidite što se događa. Od onoga autobusa, od egzodusa, od onoga straha. Našlo se u novom sustavu po 30 godina jedne vladanje. To su novi oblici manipulacije s ovom psihom koji je ovaj teško britanski institut svake godine izbacu. Ja kažem, Bože, koliko ovdje lešinara duhovni odaju da nam ubiju djecu. A mi spavamo, mi se ponašamo kao budale. Svaki Hrvat treba braniti svoju djecu. Mi koji smo ovdje ostali, na našoj grudi ovdje, branimo se, borimo se, nemojmo našu djecu izručiti životinu. Prvi put da toliki ljudi koji se boje, koji se straše, su rekli, koji su, nisu znali kome dati to svoje, da. I sada su rekli, evo čovjeka koji je pokrenuo narod. Iskra je zapaljena, procesi su otvorili i vjerujte mi, nikada ništa više neće biti isto. Reći nešto o Međugorju. Dakle, Gospa je ovdje izabrala, vidite upravo ovo mjesto gdje se mi sad nalazimo. Gospa je izabrala ovo mjesto u cijelom svijetu kao posljednje mjesto svoga ukazanja. Možete sad stati za sekund i zamisliti gdje se mi nalazimo. Od ovoga mjesta počet će njezin trijum beskriješnog srca u cijelome svijetu. I mi se nalazimo u ovome mjestu ovdje u Međugorju. I ona je rekla jednoj poruci, želim da se na vašim licima vidi radost, da se vidi moja slika. Sad ću ja vas pitati ovdje, evo, Međugorčani i Bijakovčani. Da li ste sretni jer se na vašim licima vidi sreća i radost? Niste. Zašto niste? Ima i vaše krivnje i nju ću spomenuti. I nije malena. Niste zato što, djelujući 15 godina već, dobro sam skenirao situaciju. Znači, određeni centri moći gdje su daleko izvan čitluka, oni vode jednu strategiju kaosa. A ta strategija kaosa ima za cilj srušiti svaki red u Međugorju. Znači ovdje više neće biti duh Las Vegas. Ovdje će biti Međugorje. Nije na nama i niti moje da mi priznajemo Međugorje. Ali možemo ga učiniti
za ono što jest. I svima će nam onda biti više koristi, na duhovnoj i materijalnoj razini. O meni si ispričao milion jednu priču. Da je to da ti pamet stane. Znači, ako si u Višnjama digao poticaj, bio si vojnik, neće da si zapovijedao sve bitke, da ukro, pokro, nakro, šta god, šta će on? Znači, tu svijest nam žele uništi da mi nešto možemo napraviti. Znači, prvo što nam žele otupiti je tu svijest da mi nešto možemo promijeniti. Nisam došao ovdje brat HDZ, pričao sam općenito o pojavama, jer kad bi vam sve rekao, vi bi počeli povraćati. 26 godina nije malo jedne vlasti, vidi, 26 godina. A 30, bilo bi ipak malo previše, jel? Moj protukandidat, Marin Radišić, javna osoba 12 godina, obnašao je najveće dužnosti, funkcije, znači druga osoba, predsjednik HDZ-a i predsjednik Općinskog vijeća. Ako je dobro radio, ako smatra da je dobro i ovo što radi HDZ, birajte ponovno iste ljude, istu stranku, isti um, iste kadro, isti mentalni sklop. Ako mislite da nije dobro, evo mi smo tu, vi vidite opet, promislite dobro. Da imate drugi doli nas, mi smo vam jedina prilika i nada.